Nalazimo se na igralištu u sklopu Širokobriješke gimnazije. Kao što možete vidjeti, evo danas tu nema košarkaša, nema nogometaša, a ovdje su iznikli mnogi poznati kako košarkaši, nogometaši, pa i drugi sportaši. Međutim, s nama je jedan momak koji ipak dosta obećava, koji je hrvatski košarkaški reprezentativac u svom uzrastu, a on se zove Dominik Vujanović, pa evo sam će nam za ovaj uvod nešto reći više o tome kad se počeo baviti košarkom, koliko dugo se dakle bavi i kako mu ide. Pa pokrenuo sam tatinim stopama, njega sam gledao sa godinu dvije, sam išao u Sarajevo gledat njegove utakmice i to sam zavolio tada i krenuo sam prije 5,5 godina trenirati i trenirali su me Daniel Buhač, Vedran Penavić i sada Mirko Lugonja, ali uz trenere Širokog bih spomenuo i trenera iz Sinja, iz Alkara, Roka Caktaša, koji me prije 3 ili 4 godine pozvao da igram za Alkar, vidio me na košarkaškom igralištu i rekao da dođem igrati. Prije svih natjecanja u Širokom sam zaigrao za Alkar 30 i 40 utakmica i to mi je jako puno pomoglo u mom košarkaškom odrastanju i zato bih želio zahvaliti jako puno Roku Caktašu. Trenirao me malo i tata, ali eto, a tata je inače Damir Vujanović, da ovako objasnimo pobliže našim gledateljima. Legendarni igrač košarkaškog kluba Široki, ovdje iz Širokog Brijega. Jel igraš istu poziciju kao tata ili? Pa da, znači, većinom da. Znači šuteri, kako idu trice? Pa idu, dobro idu. Evo, svrnit ćemo se ukratko na ovo proteklo razdoblje, dakle poziv u hrvatsku reprezentaciju, kako je bilo, gdje ste bili? U prvom mjesecu sam pozvan na pripreme u Veliku, kod Požege, tamo nas je bilo 27, to su bile prve pripreme, bile su najzahtjevnije. Trener je Krešimir Žganec, tu sam se probio za daljnja natjecanja, prvo u Dubrovniku u 6. mjesecu i tu sam odigrao prvu utakmicu za hrvatsku reprezentaciju protiv Crne Gore. Trener je u meni očito vidio nekakvog igrača i pozvao me u Daruvar. Sada tu sam se zborio za 12 i došao u Sloveniju i odigrao to što sam odigrao. Jako sam zadovoljan sa svojim uspjehom. Neka utakmica koju bi možda posebno apostrofirao tih u reprezentativnom dresu? Pa, polufinalna utakmica protiv Crne Gore. Uh-huh. Gdje smo išli u produžetak i pobijedili sa 1:1. Čini mi se jedini trenutno u tom reprezentativnom uzrastu iz Širokobriješkog kluba, jel bi tako? Pa da, bio je i Gabriel Čolak tu u Velikoj, ali on, trener očito u njemu nije vidio nešto. Sad zasa što ne znači da neće s vremenom. Što ne znači da on neće napredovati do godine, možda već biti u toj reprezentaciji. Da, da. A kako si zadovoljan ovdje sa svojim trenerima? Pa zadovoljan sam. Radili smo prošle sezone, smo osvojili sva prvenstva Herceg Bosne i mlađe kadetsko i kadetsko i juniorsko. Igrali smo bez poraza, svi timovi su bez poraza osvojili i ja sam bio među boljima, kao i Gabriel Čolak, ima tu u nas još par koji smo dosta dobro igrali i jako sam zadovoljan sa radom. Da. Dobro, evo, kakva su očekivanja u novoj sezoni? Pa nadamo se opet da ćemo to osvojiti, pokušati bez poraza. Ne znaju se još godišta, nadamo se da će to biti 2002. ili 2003. Ima nas tu par zanimljivih koji možemo jako dobro donijeti i nadamo se novom osvajanju trofeja. Nije sporno kako je otac sigurno igrački i životni uzor, ali ima li još, pretpostavljam da ima neki košarkaš od ovih danas koji igraju u košarku, koji ti se sviđa, pa evo ako želiš nekoga izdvojiti. Pa ne želim izdvajati, pokušavam usvojiti najbolje od svih košarkaša koji imaju i izvan terena i na terenu i pokušavam što mogu bolje izvući svakog košarkaša. Evo, sigurno ćeš pratiti, uskoro počinje Evropsko košarkaško prvenstvo na kojem sudjeluje Hrvatska. Koliko pratiš seniorsku košarku, što očekuješ od Hrvatske na tom natjecanju? Pa lijepo bi bilo donijeti medalju, ali ako se pogodi raspored, naravno da bi bilo lijepo donijeti medalju, ali ako ne,
bitno je ostaviti srce na terenu i pokazati da se može igrati sa velikim ekipom. Da, ne treba u to sumnjati ako znamo da su tamo igrači kao što su Planinić, Ramljak, Buva, Bogdanović, tu naši Hercegovci ili igrači koji su igrali u Širokom proteklih sezona. Moram te pitati kako škola ide, kako uspijevaš sve to uskladiti? Pa, dosta dobro. Pokušavam što više se orijentirati prema školi. Završio sam razred osmi, sada idem u deveti. Pokušavam što više i školu i održavati i školu i trening zajedno, pa nekako uspijeva. Sad za sad ide, pa sad vjerujemo, vjerujemo da će i dalje ići. Ništa, želimo ti puno sreće, evo hvala ti na razgovoru. Hvala vam. Nakon razgovora sa Dominikom morali smo zamoliti za mišljenje i tatu Damira Vujanovića. Što nam on može reći za svog sina, neospornog košarkaškog talenta koji, kako se sad situacija odvija, ide tatinim stopama. Pa evo ukratko, Damire, što možemo u budućnosti očekivati od Dominika? A dobro, mislim da je još sasvim prerano govoriti o nekoj budućnosti, međutim sigurno je da ima talenta, ono što moje mišljenje da njega krasi, to je njegov upornost i želja i stvarno voli tu košarku uz školu koju prolazi, znači sve razrede sa odličnim uspjehom. Ovo mu je nešto što voli i sigurno da je zaljubljen u tu košarku i da mu to puno pomaže. Ovo mu je samo jedna nagrada i sigurno jedan motiv više da u životu što više trenira, što više napreduje. Ovo mu mora biti stvarno jedna nagrada da je uspio ući među 12 igrača koji su igrali to neslužbeno evropsko prvenstvo na Slovenija Bowlu. I s obzirom na njegove dojmove s tog, sigurno da će on još više trenirati i voliti to. Eto, kao igrač bivši, sigurno da je zavolio tu košarku preko mene, sigurno da ne treba zanemariti ni mamu koja je bila 3 godine zaredom sportašca Širokog Brijega, tako neke sportske gene ima, a šta će budućnost donijeti, to ćemo vidjeti, većinom će ovisiti o njemu, sam, sve na njemu, znači koliko bude uporan i trenirao i borio se, sigurno da će napraviti neki uspjeh, mi se nadamo da hoće. Ali ako ne napravi, sigurno da postoji uvijek u životu i druge stvari, znači nama kao roditeljima je bitno da pohađa tu školu, to nećemo sigurno zanemariti, a isto tako drago nam je i da je na sportskom polju ovako uspješan.